Hej Bakery, veliki pozdrav svima, ja sam Marko, sa mnom je Leona, smješka Leona i čak smješko Lijem, nije Margu danas. Nema, imaš i zašto ne biti Margut jer ćemo jesti kolač. Njima će ovo biti zapravo nekakva užina i bit će kolač, njam. Biće jako fini kolač, onako vrlo jednostavan biskutni kolač sa dodatkom sezonskog voća. Siguran sam da će vam se svidjeti ako probate, sad ćete pogledati kako se radi. Svi sastojci su vam napisani dolje u opisu videa, da bi to vidjeli trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaže više. Dakle, biskutni kolač i gore stavite voće koje god želite. Ovo koje je sad u sezoni. Pogledajte pa ćemo probati. U posudu ću za početak staviti jaja, šećer i vanilin šećer i to ću dobro zamiksati. Kada je to postala bljeđa voluminoznija smjesa, dodajte jogurt, kiselo vrhnje, mileram, to možete prilagoditi kako želite, time će kolač biti bogatiji i punijeg okusa, ovisno o tome što koristite, i također dodajem ulje. Preostaje još dodati suhe sastojke, brašno, prašak za pecivo, mrvica soli. To sam dodao u 3 navrata, miksajte tek toliko da sjedinite, na kraju promiješajte još ručno i možemo smjesu staviti u kalup. Kalup sam premazao maslacem i malo pobrašnio, da mi se smjesa ne lijepi, uliću smjesu u kalup. I sad još preostaje samo staviti na vrh smjese voće, koristite koje želite, znači neko sezonsko voće, samo posuti po vrhu kolača kako vi god želite. Ja koristim 4 vrste voća, znači ovdje su kupine, maline, borovnice i breskve, nektarine, što god želite. I ja sam ovako stavio kao 3 vrste voća i onda sam još borovnice posvuda posuo, vi kako želite. I sad kolač može upreti na zagrijenu pečnicu na 180 stupnjeva, kojih 45 minuta. Kad je kolač gotov, probajte sa čačkalicom, čačkalica umetnuta u sredinu, treba izaći suha. Znači naravno od voća ona će imati neku boju od voća, ali nema nikakvih komadića tijesta. To je to, prohladite kolač, onda režite i uživajte. Kolači su tu, spremni smo za probu, ja ću ovaj sa breskom, jer mogu grist, a njima ću dati ovaj sa sitnim voćem, pa probajte ne baciti, bilo bi super. Ali ja mi ti si baš odmah na kiselo krenuo. No. Ja mislim da je jako dobro. Tako. Pokupite. Uglavnom, ja ću vam sad približiti njih da gledate njih. Kako papaju i uživaju. Vi probajte ovaj kolač. Ako ga napravite, javite nam. Pretplatite se na kanal ako još niste. I vidimo se sljedeći put. Hvala vam što ste nas gledali. Bog! Jer fino.
Sveko imaš svoje. Ne kradi, braci. Elfino? Leone, Elfino? Je? Lijame? Lijame, Elfino? Je? Lakše malo lijeme. Lijeme, Fino? Je? Polako. Jeme, polako. Le. Jeme, meni se čini da si ti moj sin. Jeme, ti baš uživaš.